Ono što Plenković radi danas gore je 6 puta od onoga što je radio Sanader. Oštar je bio predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava najavljujući interpelaciju koja je cilj opoziv premijera. Car je gol. Vrijeme je da shvatimo da ćemo svi proći kao država i društvo vrlo neslavno ako ne zaustavimo Andreja Plenkovića i ne maknemo ga s vlasti. I to ne govorim samo kao predsjednik Domovinskog pokreta, čelnik stranke koja je najviše u proteklih godinu dana narasla na političkom spektru kad gledamo istraživanje ankete. To govorim ako hoćete i kao bivši HDZ-ovac. To govorim kao netko ko poziva svoje kolege koji mi se svakog dana, pa evo i danas i jutros, obraćaju sa sličnim razmišljanjima, međutim šute o tome. Ovo više nije stvar HDZ-a, ovo je stvar ugrožavanja samih temelja ove države. Misli li itko više, pita se Penava, da nakon 20 i više ministara koji su smijenjeni radi koruptivnih radnji, da Andrej Plenković o tome nije znao ništa. Je li netko misli da je AP netko drugi osim Andreja Plenkovića? Jel treba još dokaza nakon što smo vidjeli u najnovijem prepisivanju stranačkih uzdanica AP je postao šefe vezano za zapošljavanje u Hrvatskim šumama. Znači, dokazi su na svakom koraku. Mene jedino zanima jesu li ljudi svjesni koliko smo koruptivna i kompromitirana država i državni sustav, zašto je taj čovjek još na slobodi. Kada prizovemo i sjećanja činjenicu da je ministrica miljenica AP-a završila u zatvoru jedino isključivo zahvaljujući djelovanju i zahtjevu europskog tužitelja, dok je naš DORH spavao cijelo vrijeme, a 2 godine imao te materijale u ladici, onda je valjda svima jasno o čem se tu radi. Uputio je Penava poruku kako ih je nazvao poštenim HDZ-ovcima. Izađite iz te sjene, prestanite šaputati po kuluarima, kafićima, na telefonima, prestanite me opterećivati i vi iz Dubrovnika, i vi iz Osijeka, i vi iz Vukovara, i vi iz Zagreba. Mislite na budućnost Hrvatske, na budućnost naših generacija i smijenite tog čovjeka jer ugrožava opstojnost svih nas. Komentirajući objavljene poruke između vladinih službenika i ministara s predsjednikom uprave Hrvatskih šuma, Penava je zaključio kako se situacija iz dana u dan rapidno mijenja u kontekstu imena, ali narativ je uvijek isti, a narativ je pljačka.